me tražio? Zovem iz porezne uprave. E, I trebao bih vlasnika lokala gospodina... Ja sam? Izvolite. Vidite, ja pred sobom imam vašu e, poreznu prijavu u kojoj piše da ste e, u ovom kvartalu imali neto zaradu od 20.000 kuna. Da, točno toliko koliko piše, toliko sam i zaradio. A koji je vrag vama u toj poreznoj upravi? Nemate pametnijeg posla nego maltretirati nas, radne ljude. Da, oprostite, da ako vam to izgleda kao maltretiranje, ja vas samo zovem da vas pitam. Nemojte vi mene ništa pitati. Od jutra do mraka radim ko konj. U lokalu mi pomaže cijela moja obitelj. U ovoj godini lokal je bio zatvoren samo četiri dana i to zbog deratizacije. I sve to znate i osuđujete se pitati kako sam u ovom kvartalu zaradio 20.000 kuna. E, ne, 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 oprostite ako to smatrate kao malo tretiranje, ali ne, zanima nas na, vaša zarada. Nego? Nas se zanimaju vaši troškovi. Troškovi? Da, da, troškovi. Naime, vi ste u poreznoj prijavi stavili i tri povratne zrakoplovne karte za Kuala Lumpur pod troškove. Da. Je pa, možete li mi to malo pomnije objasniti? Mogu. Je pa, objasnite nam. Pa, ću vam. Kao što znate u ovom lokalu već šest mjeseci, pored inih delicija, možete dobiti i picu. Je, znam, znam kako da i sam sam par puta naručio. Jeli, a jesmo li vam je dostavili? O, da, jeste. Pa ako smo je dostavili vama, ne znam zašto mislite da je ne bismo mogli dostaviti i Štefeku u Kuala Lumpu.